Vozi, ispred nas je Cartoon Dog. What the fuck, ljudi, za nas je, what the fuck. Sada ostavite like na ovaj video i subscribeujte se na moj kanal ili ćete izgledati kao ovaj tu čovjek s istopljenom facom do kraja vašeg života. What the fuck, gledajte kako je odvratan, ostavite like obavezno. Eno ga Cartoon Dog, what the fuck, eno ga Cartoon Dog. Jeste ljudi, evo nas u novom videu i danas kao što možete vidite po naslovu ovog videa. Kao što možete vidite, zarobio sam čovjeka s istopljenom facom, smiri se. Ljudi, evo ga, smirio se, jeste čuli kako se smije, znači zavezao sam ga za auto ovdje i danas ćemo otići na mjesto od Cartoon Doga gdje se nalazi Cartoon Dog kod jedne tvornice napuštene. Čovjek sa istopljenom facom je previše opasan, ali ja sam mu dao injekciju da ga smirim. Gledajte, sad izgleda pao na pod i odvećemo ga tamo kod Cartoon Doga. Znate koliko je Cartoon Dog opasan? Ovdje još imam šoker kao što možete vidjeti, gledajte. Znači doslovno možemo zastrujiti čovjeka s istopljenom facom koji je napao mene i mojeg brata. Mi ćemo u tu vreću, šta je ovo već, idemo za 3, 2, 1. Bježi li gore. Također, ja i moj brat smo saznali na internetu da je Cartoon Dog doslovno ubio nekog čovjeka, izgrizo ga je gore kod te tvornice i sada ja ponovno idem sam s ovim čovjekom koji ima istopljenu facu, gledajte ga, tu je dole, tako da ja ne znam, ovo će biti previše opasno ako me napadne čovjek sa istopljenom facom i taj Cartoon Dog u isto vrijeme, to će biti jako veliki problem. Alo, čovječe sa istopljenom facom, ljudi, izgleda da je u nesvijesti, izgleda da spava, idemo ga sad odnijeti u auto. Ovako, odvezujemo ga, ljudi. Ovo se ne da odvezat, prečvrsto sam ga zavezao. What the fuck? Ljudi, ja ne mogu vjerovat koliko je težak ovaj čovjek s istopljenom facom. Znači vidite vi na što on liči. Doslovno dobro da rade te injekcije sa Deep Weba, da su ga uspavale, da mi ne može ništa napraviti. Vidjet ćemo kako će se on potući sa Cartoon Dogom, a ga Cartoon Dog napadne ko je jači od njih dvojce. Ali obojca su praktički doslovno ukleti, imaju svoju stranu priče i jako su opasni. Okej. Ti ostani tu, znači mi smo njega doslovno oteli. Gledajte šta ja ovdje imam u ovoj posebnoj kutiji, sad ću vam pokazati prije nego što odem na to mjesto. Znači doslovno idem praktički sam sa svojim kamermanom i sa tim čovjekom koji spava u autu. Kao što možete vidjeti, ljudi, ostavite like ako ne želite izgledati kao taj ružni čovjek sa istopljenom facom do kraja svog života. Znači bit ćete jako ružni ako ne ostavite like. I evo, u ovoj kutiji imam stvari za preživljavanje, znači gledajte ovo, pogledajte, znači osnovne stvari za preživljavanje, imam ovu tu posebnu lovačku, znači ovo je doslovno kao pištolj, neki nož koji ispaljuje neke metke, nož koji ispaljuje praktički oštrice neke, sad ćete vidjeti. Ok, gledajte ovo, doslovno, gledaj kakve oštrice imamo, ovo će biti dobro ako nas napadne Cartoon Dog, možemo ispaliti ovo u njegove one oštre zube, strašne, znači gledajte koliko oštrice imamo ovdje. Evo ga ljudi, gledajte kako to izgleda, znači sad samo trebamo ispaliti, sad ću vam pokazati kako se ovo ispaljuje, znači definitivno ako nas napadne Cartoon Dog, ovo je jako dobra stvar, ovo oružje. Znači idemo ispaliti sad ovo drvo, gledajte sad ovo, 3, 4. Ok, vidite kako se zabilo, znači doslovno se u drvo. Evo ga, znači ovo je jako opasno, ako se zabije u Cartoon Doga, pobijedili smo ga zapravo, tako da pokušat ćemo ga ubiti u ovom videu. I naravno da im se probudio ovaj čovjek sa istopljenom facom. Izgleda da i dalje spava, tako da sad je vrijeme za putovanje, da odemo tamo sa autom. Dosta će biti dugačak put i ja se nadam da mi Cartoon Dog neće uništiti auto. Ipak je ovo star auto za vide, ali opet ne želim da me sad ubije Cartoon Dog, znate koliko je opasan, tako da ulazimo u auto, upadamo unutra, ja sam spreman. Morat ću napuniti ovo svoje oružje prije kretanja i to je to. Upravo sada krećemo ljudi, znači u autu sam kao što možete vidjeti, tu je sa mnom kamerman, anonimni kamerman koji se neće vidjeti, ali on će mi pomagati snimat, nadam se da ćemo ja i on preživjeti, znači evo tu je on i iza je čovjek sa istopljenom facom koji je zavezan trenutno i u nesvijesti spava, tako da obavezno ostavite like ako ne želite da vam se nešto loše desi, znači razvalite like i može kamermane, idemo sad upali auto, krećemo, znači ljudi idemo, kreni kamermane, ajde. Znači ovako, evo ga, počeli smo ljudi, krećemo u avanturu da saznamo više o Cartoon Dogu, znači da li se još uvijek tamo nalazi, da li će nas napast, ali vidjeli ste kad je mog brata i mene napao. Ok, evo ga, idemo ovdje, gledajte ovo sa strane, znači praktički ovo će biti previše opasno, ja ne znam, vidjeli ste koliko Cartoon Dog ima zapravo zube opasne, ali i čovjek sa istopljenom facom. What the fuck? Kamermane, ja mislim da se probudio čovjek se, jel on to mrda rukama, gdje je šoker kamermane, gdje je šoker? Ovdje je šoker ljudi. Ok, ljudi više se ne mrda, izgleda da se smirio, znači dobro da sam ponio ovaj šoker, gledajte ovo. Ovo smiruje, ova struja, znači kad te opali struja, sine moj, nema šanse da se mrdaš, vidite. Spali smo ovog čovjeka, ček da mu imamo facu.
Ljudi, gledajte, ali skrip izla od otraga auta, ja ne mogu vjerovat, znači, zašto ovo radim, znači, ja ovo radim za vas. Idem praktički skoro sam, dobro, ajde, to je sa mnom kamerman, ali opet, jako je opasno, ja ne znam, znači, Cartoon Dog, vidjeli ste, on je jači od Cartoon Cata, od Hugi Wugija, praktički, ima ogromne zube, trči za vama, laje, doslovno ovako, treba još 30 minuta vožnje praktički, znači, ima još puno da putujem i, ne znam, ne da mi se iskreno putovati do tamo, do te tvornice koja je napuštena. Kamermane, ja mislim da trebamo sad skrenuti desno. Da, definitivno desno trebamo skrenuti, tako da ljudi, znači vidite one tamo planine. Mi praktički idemo tamo do onih planina u daljinu. Biće zeznuto jako, evo ovdje idemo, znači skroz ravno i onda lijevo, ja mislim, tako da ja ću tebi govoriti. Koja budala bi napravila tvornicu praktički na planini? Znači na planini tvornica, napuštena, srušena. Zašto Cartoon Dog tamo ide, zašto, ja ne znam stvarno, ali ipak izgleda da mu je tamo stanište. Znači ipak voli izgleda živjeti tamo na toj planini, u toj tvornici. Ljudi, ja moram naći način da ubijem tog Cartoon Doga, zašto on je nakazio, izgrizao tom čovjeku lice, vidjeli ste svi kad sam išao sa svojim bratom, kad je mene i mog brata napao, znači užasno je bilo, ali zato sada imamo, već sam rekao, čovjeka sa istopljenom facom iza od otraga, da se potuče sa Cartoon Dogom, praktički, ne znam, iskreno, jako sam uzbuđen. Buđen je čovjek sa istopljenom facom, ok, izgleda da on spava. Uskoro krećemo, znači ja držim ovdje uže od čovjeka sa istopljenom facom, sad ćemo ga ispraviti ovdje da sjedi. Možda najveća greška ikad je to što mu nisam dao napitak za prijateljstvo, znači da je popio napitak za prijateljstvo, bili bi prijatelji isto ko ja i Jeff ubica i on bi mi bio prijatelj i pomagao bi mi, a ovako ja ću njega natjerati da se on potuče sa Cartoon Dogom. Kamermane, reci nam malo gdje mi to idemo, koliko daleko još treba do tamo? Još jedno 15 minuta. Moramo proći kroz velika brda i nadam se da ćemo stići i da će biti sve u redu. Znači evo čuli ste, kamermana rekao je gore, koliko ono, 15 minuta nam treba, znači do gore idemo, evo kao što možete vidite, sad će krenuti velika brda i ja ne znam kako taj Cartoon Dog on može tamo živjeti, da imamo. O ne, gledajte gdje smo mi doslovno ljudi, znači ulazimo ovdje kroz šumu praktički do planine, do brda ovoga, bližimo se, ja ne mogu vjerovati, ostavite like, ok, čovjek sa istopljenom facom izgleda i dalje spava. Kamermane, aj sad reci nam šta misliš koliko je opasan Cartoon Dog, iskreno? Ja mislim da je jako opasan, da li si ti u strahu? U velikom sam strahu, znam kolike zube ima on, jako je opasan, znači evo čak i kamerman zna koliko je Cartoon Dog opasan. Ljudi, vidite gdje idemo, ostavite obavezno like, znači ja sam doslovno, evo gledajte ovo. Ajde Cartoon Dog, napadni me ako se usudiš, gledajte ovo ljudi. Ajmo Cartoon Dog, izleti na mene ako se usudiš, Cartoon Dog! Ne izleće ljudi još, evo gore, znači gore je Cartoon Dog, gledajte. Bližimo se njemu tako da prvo ostavite like. Ok, ulazimo unutra. Umalo sam ispao iz auta, ali da, dosta je creepy kad znate da vam Cartoon Dog može iskočiti ovdje iza žbuna ovdje i odgrist vam ruku praktički. Evo, sad ćemo mu dat. Cartoon Dog, evo ti moja ruka. Oh fuck, ljudi, ja ne mogu vjerovati. Gledajte gdje smo mi. Ljudi, izlazim na sekundu, znači iz auta, gledajte gdje se nalazim. Stali smo na kratko ljudi, znači gledajte gdje se nalazim, praktički doslovno sam u šumi usred ničega, gledajte tamo drva, znači ovako sad svakog trenutka Cartoon Dog može izaći iz ovih drva, znači gledajte vi ovo, gdje smo mi? Cartoon Dog! Ok, bolje da ga ne zovem zato što bi mogu izletiti ovdje. Ajmo mi provjeriti da li je ovaj čovjek sa istopljenom facom i dalje budan, da li je budan uopće. Izgleda, ako se nije probudio od ovih vrata, onda se neće još probuditi, izgleda injekcija radi, ali evo, za 5 min... What? Ček da zoomiram, što? Ja se usro. Ja sam se usro u gaće sad doslovno, znači, ili ima nekog papira. Nešto palo sa drveta, od ozgo jeste vi vidjeli. Nešto palo sa drveta i mi smo usred ničega praktički, gledajte gdje je auto, a gdje smo mi. Palo nešto sa drveta, ja mislim da je izletio Cartoon Dog. Znači, ali vidite vi gore, znači, ja ću ovdje ostaviti kameru i otiću ovdje i ostaviti mama za Cartoon Doga neku hranu ili nešto, sad iz auta ću izleti i ovo ćemo vidjeti i pokušat ćemo ga snimiti tako ono ovdje izleti, a mi idemo pravac gore. Došli smo ljudi ovdje, tiše kamermane, uspori auto. Sad bi kartunce mogu ovdje pojaviti, znači dobro da nisam došao po noći. Gledajte ovo, znači ovdje je bio kad smo ja i moj brat snimali, ja ne mogu vjerovat. Evo ga, stigli smo konačno, ja ne mogu vjerovat, znači doslovno bolje bi bilo da budem tiho, znači ovako. Idemo sad provjeriti da li se probudio čovjek sa istopljenom facom. Čovjek sa istopljenom facom, jesi budan? Oh fuck ljudi, ne, what the fuck? Stani tu gdje jesi, ljudi, nisam ga zavezao do kraja. Znači nema bježanja, imam tu šoker, šokirat ću te. Znači ovako, slušaj, znam tvoju priču, želim sam da ti kažem nešto. Stani, prestani se smijati, ljudi, gledaj ovo. On bježi, pobjegao je, alo, kud ideš, stani. Ljudi, ja ne mogu vjerovati, gledaj ovo, čekaj da ga snimimo tamo.
What the fuck? Ljudi, njega će Cartoon Dog ubiti, ali zato sam ga i doveo, neka on se potuče sa njim. Šta li se desilo s onom zemljom? Pogledajte ovo, ljudi. Ovo je definitivno Cartoon Dog napravio, gledajte koliko je uništio zemlju. Gledajte koliki kamen je ovdje. Ja ne mogu vjerovati, jel vi vidite šta je Cartoon Dog napravio, znači... Ovako, gledajte ovo, gledaj koliko kamenja je uništeno, ova cesta je sva uništena. Ok, imam osjećaj kao da će me sad Cartoon Dog napasti iz ovog drveta. Da, zaboravio sam vam reći, vidite iz ovog drveta šta sam našao, znači čovječe sa istopljenom facom. Sad ćemo te malo šokirat, nemoj i više ikada si pobjegao, znači gore ljudi, on je pokušao pobjeći gore, vidjeli ste malo prije, uspio sam ga snimiti, ali nisam snimio kad sam ga uspio uhvatiti, znači i zavezati za ovo tu. Dobro da sam kupio šoker, šoker je najjača stvar, tako da, ovako, pogledajte ova cesta, vidi on pokušava pobjeći ljudi. Alo, stani, prestani, vidi on pokušava se Ljudi, ja ne znam, ja idem sad namamit Cartoon Doga da dođe da napadne ovog čovjeka sa istopljenom facom, zašto je to zaslužio. Ovako idemo staviti, sakrit ćemo se ovdje negdje, gledaj, ajmo se ovdje sakriti iz ovog drveta, šta vi mislite? Ja ću se ovdje ovako sakriti negdje, a vidite, ostavit ćemo tamo. Neće se uspjeti izbaviti čovječe sa istopljenom facom, znači gledajte ga, pokušava se izbaviti, zavezao sam ga za drvo. Idemo ovako ljudi, da se ovdje sakrijemo, ovdje kod ovih, gledaj ovo koliko prljavštine ovdje ima. O ne, eno ga Cartoon Dog ljudi, what the fuck, bježmo odavde, bježmo, bježi odavde, vozi, ispred nas je Cartoon Dog, what the fuck ljudi, za nas je, what the fuck. Ne pitajte mi gdje sam završio ljudi, znači ne znam ni ja, pogledajte gdje sam, znači išao sam sa autom, skočio sam na krov, zadnji put se sjećam toga. I jedva sam uspio pobjeći od Cartoon Doga, vidjeli ste kako je išao za mnom, pratio me, ja sam ovdje ostao, moram sad ići prema svojoj kući, mislim da je tamo, tako da...